Pozdrav! Danas slikamo akvarelu, odnosno vodenim bojama. Pripremite se za rad. Zaštitite površinu na kojoj ćete raditi podlogom. Pripremite vodene boje, paletu, kistove i čašicu, rupčiće i hrapavi papir na kojem ćete slikati. Zaustavite video i pripremite se za rad. Akvarel ili vodena boja je prozirna slikarska tehnika koja se razređuje vodom. Za nanošenje akvarela koristimo se mekanim, okruglim ili plosnatim kistovima. Za slikanje manjih ploha koristimo tanji kist, a za veće plohe deblji, odnosno širi ako slikamo plosnatim kistom. Kao podlogu za akvarel koristimo hrapavi papir. Boju nanosimo na hrapavu stranu papira. Više vode daje svjetlije, a manje vode tamnije boje. Vodena boja se razljeva. Promotri, kakvo značenje imaju ovi znakovi? Djevojčica gestikulira tijelom i licem da trebamo biti tihi. Ruka s podignuta dva prsta u školi označava želju za javljanjem za riječ. No takva gesta ruke može označavati i poruku mira. Poruke možemo prenijeti raznim gestama lica, pokretima, ali i crtežom ili slikom. Ovaj vizualni znak označava zabranu paljenja vatre. Plakati nam prenose poruke slikom i tekstom. Znakovi nam prenose poruke gestama, crtežom ili slikom. Smisao poruke jest govor, prenošenje misli među ljudima. Poruke mogu biti glasovne, tekstualne, šifrirane ili slikovne. Porukom želimo prenijeti neku informaciju. Poruka može biti riječ, rečenica, glasovna poruka, slika ili crtež. Upoznali smo se sa znakom za zabranu paljenja vatre. No, što nam je slikar prikazao na ovoj slici? Slikar Turner prikazao je na slici požar u jednom velikom skladištu. Kojom likovnom tehnikom je slikar naslikao ovo djelo? Slikar je koristio likovnu tehniku akvarel. Je li ovo djelo naslikano osnovnim ili izvedenim bojama? Umjetničko djelo je naslikano i osnovnim bojama, poput crvena, plava, i izvedenim, poput narančaste i zelene. Danas ćete osmisliti i vodenim bojama naslikati jednu poruku koju upućujete svim ili nekim učenicima. To može biti poruka o važnosti zaštite prirode, bacanju otpada u koš, ali i poruka prijateljstva ili ljubavi, što god vi zamislite. Neka bude jednostavna i bez riječi. Zaustavite video, svoj rad fotografirajte, fotografiju pošaljite svom učitelju ili učiteljici. Koji je bio današnji zadatak? Današnji zadatak bio je osmisliti i oslikati poruku s temom po vlastitom izboru. Čime smo slikali? Slikali smo akvarelom. Koja je poruka koju ste poslali? Kome je namijenjena poruka? Jeste li zadovoljni svojim radom? Promotri i uoči osnovne i izvedene boje na reprodukciji. Osnovne boje su crvena, plava i žuta. Miješanjem osnovnih boja dobivamo izvedene boje, poput zelene. Hvala na pozornosti
i pozdrav!